Hrvatska je mediteranska zemlja s ugodnom klimom, što znači da ljudi mogu dosta vremena provoditi na otvorenom, u svojim vrtovima, balkonima ili terasama. Zato je važno odabrati kvalitetan, praktičan i po mogućnosti vizualno atraktivan vrtni namještaj. Vrtni namještaj mora zadovoljiti prije svega karakteristiku otpornosti, najviše na atmosferili jer se nalazi naravno u otvorenom prostoru, bez obzira da li je natkriven ili ne. Tako da je u zadnje vrijeme nekako se pokazao najbolji taj umjetni ratan, od kojeg se sve više i više radi vrtni namještaj. Prednost ratana, osim po otpornosti na klimatske uvjete, je u tome što od njega možete dobiti namještaj raznih boja i izvedbi. Imamo ratan, umjetni ratan, brušeni ratan, imamo drveni dio od tikovine, eukaliptusa, bambusa, imamo vrtni namještaj od aluminija, imamo stakla koja su kaljena, sigurnosna stakla koja mogu isto podnijeti i udarce. Sama funkcionalnost namještaja za eksterijer možda ipak dolazi u prvi plan, no važnu ulogu ima i estetika i sam dizajn. Što se dizajna tiče, on se kroz povijest, što se vrtnog namještaja tiče, nije puno mijenjao, ali je ipak slijedio neke trendove namještaja za unutarnje prostore. A u zadnje vrijeme je nekako najmodernije su te jednostavne, pune linije, ravne linije, nešto tamniji namještaj sa vrlo jednostavnim recimo jastucima, bez nekakvih uzoraka cvjetnih ili slično, jer na taj način dobijemo namještaj koji nam može duže trajati, koji nam neće dosaditi i koji će uvijek biti u trendu na neki način. Trendovi, moda i dizajn namještaja s vremenom se mijenjaju, ali aktivnosti poput roštiljanja uvijek su u modi, iako su modeli tehnološki napredniji i nude sve više dodatnih funkcija. Ima znači raznih modela s obzirom na veličinu, znači imamo manjih roštilja, većih, ovisno o vašem prostoru. Najpopularniji su plinski roštilji iz razloga što su praktičniji možda za zgrade, za manje balkone. Recimo ovi manji, možete ga bez problema na balkonu koristiti. Također, ako imate malo smisla za uređenje, onda korištenjem raznih ukrasa poput ljuljački, suncobrana i ostalog vrtnog aksesuara možete od eksterijera napraviti vizualno vrlo poželjan prostor za boravak u njemu. Mislim da tim aksesuarom možemo puno podignuti prostor samog vrta ili balkona ili terase, što već imamo. Kada jednom uredite svoj vanjski prostor, ostaje vam samo da se nadate lijepom vremenu, jer će on zasigurno biti lokacija na kojoj ćete naredje provoditi svoje slobodno vrijeme.